Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4 oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Djeco, mislim da je sad vrijeme za priču. Dođite. To se dogodilo kad je oblutak imao 3 godine. Današnja priča zove se Oblutak u kadi. Ne! Oblutak, vrijeme je za kupanje. Ne šalim se, Oblutak. Molim te, dosta je bilo skrivanja. Oblutak se nije želio kupati. Gdje li je samo? Gdje li se sakrio? Ma gdje je taj Oblutak? Aha! Tu si! Hajde, vrijeme je za kupanje. Ja se neću kupati! Prevruće je, mamice! Evo, malo hladne. Prehladno, mama! A kamo si to krenuo, mladiću? Idem se igrati! Igrati se možeš poslije. Sada je vrijeme za kupanje. Ne, moraš se oprati. Ne! Neću se prati! Ne! Kupanje je dosadno! A malo pjenušave kupke? Ne može ti škoditi. Možeš napraviti i mjehuriće. Ne! Daj mi ručicu. Nije li to zabavno? Odjednom je Oblutak poželio svoju patkicu i sjetio se da ju je ostavio u ružičinoj sobi. O ne, ne opet. Oblutak, vrati se. Moja patkica! Patkica prave mjehuriće! Mnogo mjehurića! Velikih mjehurića! Možda ih s brodićem napraviš više. Oblutak je otkrio da kupanje može biti i igra. Naučio je praviti mjehuriće. Gledajte me! Mogu napraviti mnogo mjehurića! Hej! Gdje je Oblutak? Ovdje sam! To sam ja! Gdje je moja patkica? Bez brige, patkice, ja ću te spasiti! Oblutak je otkrio da kupanje može biti i prskanje. Hajde, vrijeme je da te obrišemo. Neću! Hoću se igrati u kadi! Dobro, onda ćeš se i sutra htjeti igrati u kadi. Da, ja i patkica i mnogo mi je hurića! I tako je Oblutak zavolio kupanje. Sad, kad je pranje rublja gotovo, vrijeme je za uživanje, djeco. Vrijeme je za priču. Dakle, što je Oblutak danas radio? A o da! Današnja priča zove se Oblutak se odjeva. Dan pranja rublja bio je vrlo uzbudljiv u Oblutkove kući. A Oblutak je bio, pa, Oblutak je bio veoma zaposlen pomažući. Uf! Gdje su vrata? Sad se ne mogu igrati s tobom, Gilberte! Gledaj što sam donio, mamice! Hvala, Oblutak!
ti si već veliki dečko. Oblutak je bio vrlo ponosan što može pomoći. Dobro se osjećao zbog toga. Ej, mama, gledaj me! Oblutak! Možda bi bilo bolje da se ideš igrati. Oblutak je mislio ako je dovoljno velik da pomogne mami prati rublje. Dovoljno je veliki da se samo odjene. Postoja je samo jedan problem. Svu je svoju odjeću odnio na pranje, pa nije imao što odjenuti. O ne! Oblutak! Psst, probudit ćeš Ružicu. Zašto si u gaćicama? Nemam ništa drugo! To je nemoguće. Imaš gomilu odjeće. Oho, imaš pravo. Znam, možemo igrati jednu igru. Možeš se prerušiti. Ne mogu nositi odjeću za odrasle, tata. Zašto ne? Premalen sam. To ćemo još vidjeti. Aha, evo ih. Odlično ti stoje. Hoćete li biti ljubazni i isprobati ovo, gospodine? Čkaklja me! Mogu li dobiti i kapu? Da se vidim, da se vidim! Čekaj, nešto nedostaje. Gospodin od glave do pete. Moji brkovi, tata! Ko kaže da si premalen za odjeću za odrasle? Oblutak! Ma gledaj ga kako se prerušio. Baš si zgodan. Želim fotku svojih dvaju muškaraca. Spreman za priču. Pogledajte sve ove medvjediće. Ova se priča zove Oblutkova majica s medvjedićima. Ti sjedni ovdje, Medo. Evo ga, Medo. Oblutak nije mogao vjerovati svojim očima. Ružica je nosila njegovu najdražu majicu. Mama! Mama! Što se dogodilo? Ružica nosi moju majicu s medvjedićima! Premalena ti je, pa sam ju zato dala Ružici. Nije mi premalena! Moja je! Treba mi ova majica, Ružice. S medvjedićima! Daću ti tvoju lijepu majicu s mišićima, može? Vidiš, još mi je dobra! Savršena je! Dobro. Jadni oblutak. Trbuga je svrbio od saga. A majica mu jednostavno nije htjela ostati u hlačama. Možda mu je ipak bila premalena. Ali tada se oblutak nečega dosjetio. Mogao bi majicu zalijepiti selotepom. Fuj, selotep! Oblutak je bio veoma tužan. Znao je da mu majica s medvjedićima više ne pristaje, ali nije je se htio odreći. Oblutak!
Ovdje nosiš svoju najdražu majicu. Tako si sladak, imao si 2 godine. Bio sam mali i vidi, moja majica s medvjedićima. Oprosti što te nisam pitala prije nego što sam ju dala Ružici. Zaboravila sam koliko ju voliš. Oblutku se majica još sviđala. Ali znao je da je narastao i da mu više ne pristaje. Možda ju možemo spremiti nekamo i čuvati ju zauvijek. Znam, daću je Medi! Ma, to je sjajno. Medo, izgledaš prekrasno u svojoj novoj majici. Medo s majicama! Jeste li za priču, djeco? Što Oblutak danas radi? Ova priča zove se Oblutak obilazi susjedstvo. Oblutak se volio brzo voziti na svojem novom sjajnom biciklu, a volio je i trubiti. Hej, pusti, to je moj keks! Mama, vjeverica mi je pojela keks! Mama, ti spavaš! Još nije vrijeme za spavanje! Bok, Oblutak! Bok, Sara! Oblutak nikad nije sam otišao iza ugla. Ali oduvijek je to želio. Hej! Oblutak nikada nije stajao pod prskalicom odjeven. Bilo je zabavno bez ikoga tko bi mu govorio što da radi. Hoćeš li se igrati školice? Baci kamen ovako. Skakao je kao zeko sve do drugog ugla. Odlučio je sam obići susjedstvo. Bez brige, Bela je dobar pas. Oblutak se bojao psa. Kamo ideš? Pa, malo šetam okolo. I to sasvim sam. Veoma si hrabar. Idi onim putem i doći ćeš do svoje kuće. Oblutak se zabrinuo jer je bio sam vani. Što ako se izgubi? Što ako sretne još jednog velikog psa? Što ako ga napadne velika vrana? Zdravo! Poznajem te. Ti si Oblutak. Vidjela sam te s mamom i tatom. Oblutak je tu gospođu mnogo puta vidio, šećući s mamom. O, zar si ti sam vani? Pogledaj što imam. Želiš li je primiti? Ej, škaklja! Buba Maro, odleti kući. Mislim da je vrijeme da i ti odletiš kući. Ali prvo, nešto ću ti dati. Gospođa je bila simpatična. Oblutku je bilo drago što ide kući držeći je za ruku. Zdravo, mama, stigao sam! Odakle ti zlato rajčica? Dala mi je jedna gospođa, Eno je! A, da, znam na koga misliš. Ali reci, što si radio ondje? Znaš, dok si spavala, ja sam se šetao od jednog do drugog kraja ulice! Zbilja? I vidio sam dugu i školicu i velikog psa i veoma strašnu vranu. Zar se nisi bojao? Samo malo. Radije pričekaj da malo narasteš prije nego što opet obiđeš susjedstvo. Hajde, djeco, vrijeme je za priču. Da vidimo što se dogodilo kada je Oblutak imao samo 3 godine, a Ružica je bila sasvim mala. Priča se zove Oblutak ide u kupnju. Oblutak, vrijeme za ustajanje. Vani snježi, gle! Je! Napravit ću snjegovića! Prvo se moraš odjenuti. No, gdje ti je pulover? Ali ja želim nositi ovo! Ako izađeš u kratkim hlačicama, bit će ti hladno kao snjegoviću! Nema više pahuljica! Kupit ćemo ih kad odemo u trgovinu. Trebaju nam jaja jer pravimo kolač iznenađenja. Posebni kolač iznenađenja! Jeee!
Oblutak i Ružica oduvijek su voljeli mamine kolače iznenađenja. Pa nisu nikada točno znali kakvi će to biti kolači. Oblutak, vrijeme je za kupnju. Obuci kaput i čizme. Ali mama, ja se želim igrati sa svojim dinosaurom. Možeš se igrati poslije. Sada dođi, čekamo te. Oblutak je volio ići u kupnju, ali uvijek mu je trebalo mnogo vremena da se spremi, jer se volio i igrati. Oblutak, molim te uđi u auto. Da napravimo snjegovića! Pa da, da znaš, baš bismo i mogli. Da, snjegović! Ali ne sada, sada moramo ići. Mama, želim se voziti kao Ružica. Dobro. Ali požurimo ili nećemo stići napraviti tog snjegovića. Ja hoću ovo. Oblutak, vrati ih. Pravimo kolač iznenađenja, sjećaš se? Ne trebaju nam još i keksi, dobro? Kakav će biti ovaj kolač iznenađenja? Ako ti kažem, više neće biti iznenađenje. Kada dođemo na blagajnu, molim te pripazi na Ružicu dok ja praznim košaru. Oblutak je mislio samo na one kekse. No zaboravio je gdje ih je točno vidio. Nije se ni snašao, a već je bio sasvim sam, izgubljen i preplašen. Mama! Mama! Gdje si? Mama! Što se dogodilo? Pobjegla si! Ne, Oblutak, ti si odlutao. Ali jako mi je drago što smo te pronašli. Idemo kući. Oblutak je bio još uznemiren, ali je vrlo sretan što opet vidi mamu i Ružicu. Jako sam se prepao kad sam se izgubio, mamice. I ja sam se prepala, Zlato. Zato molim te, pazi da se opet ne izgubiš. A sada, primimo se posla i završimo kolač iznenađenja. Ali ja sam htio napraviti snjegovića. Napravit ćemo snjegovića, ali napravit ćemo ga ovdje, u kuhinji. Kolač iznenađenja, je! Oblutak i Ružica imali su pravo. Pogodili su kako im iznenađenje mama sprema. Mama, gledaj! To je pravi snjegović! Brrr, onda mu je sigurno hladno. Dajmo mu šal. Du, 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 du.